Oh my God, in the Inclusion International Organizera Svjetski Kongres osoba sa intelektualnim teškoćama I njihovim obitelji. Na kongresu će biti jako puno zanimljivih događanja. Na samitu samozastupnika sastaće se samozastupnici iz cijeloga svijeta I da razgovarati o važnim pitanjima u njihovom životu. Samozastupnici će imati priliku razgovarati o temama kao što je borba za inkluzivno društvo I odlučivanje uz podršku. Također će razgovarati o svojim aktivnostima kojima se bave u svojim zajednicama. Mi iz Inclusion Europa na svjetskom kongresu ćemo slaviti svoju 30-godišnicu rada na kojoj ste svi pozvani. Prijavite se I dođite na kongres!